Dobar vam dan na početku VTV Dnevnika. Iz emisije izdvajamo. Posebnosti Varaždinske županije predstavljene u monografiji Lijepi naš Varaždinski kraj. Gradonačelnik Varaždina održao prijem za olimpijce Marina Ranteša i Ivanu Malobabić. U Međimurju održano 12. izdanje festivala elektroničke glazbe Forestland. U Županijskoj palači u Varaždinu predstavljena je monografija Varaždinske županije naziva Lijepi naš Varaždinski kraj. U monografiji je prikazano najvažnije što svaki kraj nudi i što je vrijedno znati i upoznati, a predstavljeni su svih 6 gradova i 22 općine s njihovim osobitostima i obiljem informacija o povijesnom nasljeđu, gospodarstvu, kulturi, vjerskim obilježjima, prirodnim znamenitostima, turizmu, gastronomiji, školstvu, sportu i stanovništvu. Želja je zapravo bila na jednom mjestu ukoričiti sve ono što se događa u Varaždinskoj županiji, dakle svih 6 gradova, svih 22 općine imale su prilike ispisati svoju prošlost, svoju povijest, svoju sadašnjost na način kako su oni to željeli prikazati. Naravno, uz ovaj povijesni pregled, ovaj jedan sveobuhvatni tekst koji do sad na ovakav način nije bio prikazan, vidjet ćete u monografiji, koji dočarava što je sve to taj naš Varaždinski kraj, nije samo zvao Varaždinska županija, nekada doživljavao kroz prošlost, kako se razvijao, koje su sve to povijesne odrednice koje su ga krasile. Poseban naglasak je stavljen, što mi se posebno sviđa, na opis gdje to mi spadamo, jer nismo Zagorje, nismo Podravina, nismo niti Međimurje, jedna Varaždinština i na koji način je opisana i kako se kretalo kroz prošlost. Monografija progovara, kako ističe jedan od autora Ivan Čehok, o identitetskim odrednicama i poveznicama. Za razliku od drugih županija poput Istarske ili Međimurske, gdje građani imaju tu nekakvu taj osjećaj identitetske pripadnosti. Kod nas kad pitate nekoga u Trakošćanu imali nešto s nekim iz Bukovca ili nekoga iz Bisaga imali s nekim iz Cestice, vjerojatno će vam reći pa i ne baš previše. Dakle, mi nemamo taj zajednički naziv i taj zajednički osjećaj pripadnosti kao što imaju neke druge enklave socijalno koje su se tako i razvijale. I ovo je zapravo prvi pokušaj da se pokaže da postoji nešto što možemo nazvati Varaždinštinom. Dakle, jedan poseban dio Hrvatske koji nije ni Međimurje, ni Zagorje, ni Podravina, nego je zapravo sav vezan uz Varaždin, odnosno uz rijeku Dravu i rijeku Bednju, i koji ipak i u povijesnom smislu ima određene osjećaje identitetske pripadnosti. Tako da, ja se nadam da smo u tome uspjeli. Čitatelji monografije u njoj će moći pronaći i brojne zanimljivosti. Koliko god mi govorimo, to se govori od 90. dakle od stvaranja države, da je ovo najstarija županija, ona je zapravo tek vraćena 90. Dakle, ona nije postojala dugo vremena. Dakle, ona nije postojala ni u Jugoslaviji staroj, ni u Kraljevini ukinuta, ni u NDH, a nije postojala ni prije toga. Prema tome, mi zapravo danas svjedočimo tome da mi moramo tu identitetsku pripadnost vratiti upravo s toga što imamo 200 godina bruha, dakle imamo 200 godina potpunog prekida u nekakvoj upravno-teritorijalnoj cjelovitosti i povijesti županije. Tako da ima puno zanimljivosti i ja se nadam da će to građanima biti dobro i atraktivno štivo. U načinu predstavljanja bogate građe nastojalo se odgovoriti izazovima u vremenu, pa se u slikovni i tekstualni dio čitatelja upućuje vodi na digitalne sadržaje. Pa su na svakoj stranici koja je vezana uz gradove općine QR kodom označene stranice koje se mogu skenirati i koje vas vode na direktno ažurirane internetske stranice, što znači da knjiga ne bi trebala doći u zastaru, jer uvijek će biti interesantno i ažurirano ono što je preko QR koda povezano sa internetskim stranicama. Definitivno jedan krasan poklon, kad god protokolarno naš župan ili njegovi suradnici trebaju nekakav poklon dati, imaju jedno jako, jako lijepo znanje. Ako neko odlazi pa sa sobom ponese u inozemstvo, nije ni preteška za avion ponijeti. Mislim da smo pogodili dobro i sa sadržajem i sa formatom, a sve ostalo procijenit će korisnici knjige. Župan Stričak istaknuo kako se tiskanje monografije želi dati na važnosti području gdje živimo i ljudima. Monografija je specifična po tome da su po prvi puta naši gradonačelnici i načelnici mogli sudjelovati u njenoj izradi i da su oni sami mogli dati jedan pregled zbog čega je to njihova općina ili grad važna ili po čemu je naše područje ili njihovo
važno, osim tih prirodnih ljepota, kulturnih građevina ili možemo reći zgrada kulturnih sadržaja, pa do ljudi, odnosno tradicije i običaja. Autori monografije su predstavnici gradova i općina te Ivan Čehok. Glavni je urednik Josip Stanek, a urednički tim čine Ivan Čehok, Ivan Lajnvaš i Ivanka Borovac. U tijeku su brojna ulaganja u međimurske srednje škole, a radove je obišao župan Matija Posavec. Više donosimo u bloku kratkih vijesti. Međimurski župan Matija Posavec obišao je tri srednje škole u Čakovcu, gimnaziju Josipa Slavenskog, ekonomsku i trgovačku školu te graditeljsku školu. Na radnom sastanku s ravnateljicom gimnazije Sandrom Breka-Ovčar bilo je govora o ovogodišnjim upisima i pripremi za početak školske godine te daljnjim investicijskim projektima. Međimurska županija je na javni natječaj za EU fondove aplicirala dogradnju i proširenje gimnazije te stvaranje uvjeta za jednosmjensku nastavu. Projekt vrijedan preko 12 milijuna eura podrazumijeva dogradnju 10 novih učionica te izgradnju školske sportske dvorane. Čekaju se rezultati natječaja te ako projekt dobije sva potrebna odobrenja, do kraja ove godine će se raspisati javni natječaj za izvođače radova. Međimurska županija realizira i projekt uređenja vanjskih površina iza gimnazije i ekonomske i trgovačke škole u kojoj će se urediti i nova učionica. Ravnatelj graditeljske škole Damir Srnec i župan Matija Posovec obišli su vanjske terene iza sportske dvorane graditeljske škole, gdje su pri kraju radovi na rekonstrukciji atletske staze i uređenju nogometnog igrališta, postavljanju rubnjaka uz atletsku stazu, zamjeni podloge na stazi te obnovi trave na nogometnom terenu, nakon čega slijedi postavljanje opreme. U investicijskom ciklusu ulaganja u srednje škole obavljaju se pripreme za veliki projekt obnove gospodarske škole u Čakovcu vrijedan oko 3 milijuna eura, dok je na javni natječaj za sredstva EU fondova prijavljen projekt kompletne obnove, dogradnje i proširenja srednje škole Prelog. U toj će se školi tijekom ljetnih mjeseci obnoviti vanjsko pročelje. Grad Varaždinske Toplice i u ovoj godini nastavlja s mjerama demografske obnove, a jedna od njih je isplata jednokratne naknade za opremu za novorođenčad, za što je u ovogodišnjem gradskom proračunu osigurano 25 tisuća eura. Za svako novorođeno dijete osigurana je novčana naknada koja se isplaćuje u visini od 265 eura za prvo dijete, 398 eura za drugo te 663 eura za treće dijete, a za svako daljnje dijete u obitelji 995 eura. Koliko su ovakve mjere važne za razvoj grada istaknula je gradonačelnica Dragica Ratković. Sve je ovo u svrhu poticanja nataliteta, a uz brojne projekte za naše mališane će se izgraditi dječji vrtić u Smart kvartu. To je za nas zaista značajan projekt kojim dokazujemo koliko su nam djeca, ali i mlade obitelji u fokusu. Naš cilj je osigurati kvalitetne uvjete za odgoj i obrazovanje najmlađih stanovnika našeg grada, ali i pomoći njihovim roditeljima u tom za njih novom i izazovnom razdoblju života, istaknula je gradonačelnica Dragica Ratković. Od 1. siječnja do 12. srpnja ove godine ukupno je, a prema podnijetim zahtjevima roditelja, isplaćeno 6.900 eura i to za 20 novorođene djece na području grada Varaždinskih Toplica. Svima dobro znane i rado posjećene tržnice knjiga u organizaciji knjižnice i čitaonice Fran Galović Koprivnica ponovno se vraćaju na staru lokaciju, na šetnicu ispred gradskog parka prema Zrinskom trgu. Tržnice knjiga postale su gotovo zaštitni znak ljeta generacijama Koprivničanaca. Od prvih štandova ispred same zgrade davne 1996. kada je održana prva tržnica na kojoj su se prodavale otpisane knjige iz fonda knjižnice, pa do buvljaka u našem dvorištu prošle godine, nanizao se lijep broj ovih tržnica. Zbog radova na obnovi Zrinskog trga, knjižničari su prošle godine premjestili tržnicu knjiga na novu lokaciju u zajedničko dvorište kina i knjižnice. I repertoar se proširio, pa se građanima sugeriralo da uz tradicionalnu ponudu knjiga, slikovnica, stripova, gramofonskih ploča, CD-a i slično, mogu obogatiti ponudu i svojim umjetničkim kreacijama, rukotvorinama, rabljenim odjevnim predmetima. Prva ovogodišnja ljetna tržnica održat će se u subotu 27. srpnja u gradskom parku od 9 do 12 sati. Građani sami trebaju donijeti svoje stolove, stalke i stolice. Za sve dodatne informacije i prijave javite se mailom, telefonski ili osobno u stručno-znanstveni odjel knjižnice. U slučaju jake kiše ljetna tržnica knjiga neće biti održana. U Varaždinskoj gradskoj vijećnici gradonačelnik Neven Bosilj održao je prijem za olimpijce BMX biciklista Marina Ranteša i stolnotenisačicu Ivanu Malobabić.
Uz prigodne darove, grad Varaždin za njih je osigurao i novčanu nagradu. Uoči polaska u Pariz na olimpijske igre, varaždinski BMX biciklist Marin Ranteš i članica stolnoteniskog kluba Varaždin Ivana Malobabić posjetili su gradsku vijećnicu. Na prijemu im je gradonačelnik Neven Bosilj čestitao na plasmanu, te zaželio puno uspjeha na najmasovnijem i najprestižnijem sportskom natjecanju. Uz prigodne poklone s obilježjima grada Varaždina, varaždinski su olimpijci putem zajednice sportskih udruga dobili novčani iznos od 2000 eura. Ivana Malobabić i Marin Ranteš će predstavljati naš grad na olimpijskim igrama u Parizu. Mislim da je to san svakoga sportaša. Čestitam im na njihovom uspjehu i u ime svih naših sugrađana i sugrađanki sam im zaželio što bolji rezultati, bolji plasman, da ovako kako smo ih ispratili, da ih dočekamo u puno većem broju, da imamo doček na korzu ako se netko od njih vrati sa olimpijskom medaljom, što je san svakoga sportaša. Očekujemo i oni sami očekuju da daju najbolje od sebe, a ovoga vidjet ćemo što će biti. Kod Marina je samo 12 i se moglo plasirati i kod njega je doista sve otvoreno pravim nastupom. Marin može ući u borbu za medalje. Kod Ivane je zaista konkurencija u stolnom tenisu stravična, ali ona će sigurno dati sve najbolje od sebe. Posljednji put Hrvatska je imala stolnotenisačicu na olimpijskim igrama 2012. godine u Londonu. Pred Ivanom Malobabić, rodom iz Duge Rese, težak je zadatak, no već i sam plasman ogroman je uspjeh. Put je počeo prošle godine u 5. mjesecu na europskim igrama u Poljskoj, gdje sam ja zaradila prve bodove. I od tada skupljam bodove, idem po turnirima i borim se. Imali smo i kvalifikacije, direktne kvalifikacije za olimpijske igre, međutim, meni se desila nezgoda na tim kvalifikacijama. Imala sam temperaturu 38 i nisam uspjela. Ali eto, uspjela sam putem svjetske rangliste. Putem svjetske rangliste ide samo 12 cura, tako da je to u stvari veliki uspjeh. Iza prvog hrvatskog olimpijskog predstavnika u BMX freestyle disciplini kvalifikacije su bile teške i izazovne. Bilo nas je 24 u Šangaju, 24 u Budimpešti i taj dio najgori zato jer imamo kvalifikacije, dvije vožnje, dvije se broju i to je onda problem. Nek se dogodi neka greška, automatski ne prolaziš u finale, a bodovi su bili tako čudno složeni da svaki bod u biti igra veliku ulogu, jer kad smo bili u Budimpešti, znači ja sam završio 6, makar je trebalo biti po meni bolji rezultat, ali ispalo kako je ispalo, ali tipa da sam bil 7, već ne bi bil unutra prek tih top 6, onda bi trebali čekati kad bi izvlačili sa svjetskih prvenstva ko sve ide, tako da to mi je biti bilo bitno, tih top 6, da onda napokon mozak napaš od tih svih stvari, da se mogu baš fokusirati na vožnju, na treninge, sve. Marin Ranteš u francusku prijestolnicu putuje već sutra. Nisam još svjestan da u biti idemo u Pariz na olimpijske igre, ali osjećam se super. Treninzi su prošli zadnjih 20 dana 100% bolje nego sam očekival, tako da ja sam 100% spreman, bicikli su pofarbani, jučer sam isprobal, sve to bude super izgledalo, tako da mislim da bi sve trebalo biti onako kako sam si isplanirao. Rebra su još uvijek strgana, ali zadnjih mjesec dana nemam bolove, tako da to mi je jako puno značilo kod svega, kod spavanja, kod vožnje, svega, jer sam se mogao i fizički i psihički odmoriti od toga, tako da nema niš novoga, tak treba i ostati, ne znam, sjećam se super. Iako svjesni jake konkurencije, nadaju se da će svoj grad i državu predstaviti u najboljem mogućem svjetlu. Očekivanja u stolnom tenisu vise dosta o ždrijebu. Kod nas su Azijati jaki i mi kad stolnom tenisači kad gledamo ždrijeb, volimo reći da bi htjeli da nas ždrijeb malo pomazi, a to znači da nemamo Azijate. Ja bih voljela izbjeći u prvom kolu neku Azijatkinju, a dok se malo ne priviknem na uvjete, na stol, a onda poslije borba do kraja. Olimpijske igre su ostvarenje svakog sportaša, zato što se na olimpijskim igrama nalaze najbolji od najboljih. Tako da sam jako sam sretna što mogu predstavljati Hrvatsku i vjerujte mi da ću sve od sebe. Sad u biti trebam samo doći tamo, uživati, pokazati ono kaj sam zadnjih 15 godina radil, tako da sretan sam i u biti jedva čekam da dojem tam, da predstavljam i Hrvatsku i Varaždin i da svi, kako sam ja ponosan, da svi budu ponosni na mene i da rezultat bude najbolji kaj mora biti. Kako je istaknuo gradonačelnik Bosilj, u Parizu će biti još nekoliko sportaša koji su vezani uz Varaždin.
Ja bih još napomenuo da ima i drugih sportaša koji su vezani uz Varaždin, poput Sandra Meštića koji je iz Kneginca, koji je bio član našeg Grkva Varaždin rukometni golman, sada nastupa za Kilce, tu je i Sara Kolak koja je svoje prve atletske korake učinila u atletskom klubu Sloboda kod Štefana Novoselca, tako da Varaždin će imati dostojne predstavnike u sportskom dijelu, ali isto tako i naš sudac Dražen Štrok će biti na košarkaškom turniru, tako da bit će Varaždinaca u Parizu, a vjerujem da ćemo dobiti dobre vijesti iz Pariza. Ljetne olimpijske igre u Parizu počinju 26. srpnja i trajaće do 11. kolovoza. Okupit će 10.500 sportaša iz cijeloga svijeta. Članovi udruge vinara i vinogradara općine Jalžabet i ove su godine nastavili s tradicijom postavljanja klopoca. Iako se sa tradicijom postavljanja klopoca u vinogradima započinje tijekom mjeseca rujna, ove godine prema riječima mnogih vinogradara grožđe nešto ranije dosrijelo, pa se i prvi klopoci postavljaju ranije no inače. Jedan od prvih klopodaca ove godine postavljen u vinogradu obitelji Vitez na području općine Jalžabet. Prilično je veselo bilo kod obitelji Vitez, koja je za tu prigodu pozvala zamjetan broj prijatelja, uglavnom članova udruge vinara i vinogradara općine Jalžabet. Tradicija se održava od 1995. godine, jedna smo od najstarijih udruga vinogradara koje smo i začeli počeli s tim udrugama. Trenutno, evo da se pohvalimo, danas brojimo 100 članova. Sama tradicija znači da se nađemo, da se družimo, da se poveselimo, a opet i da razmijenimo neka iskustva, da neka novo naučimo. I mi smo inače klopoca postavljali uvijek za blagdan Svetog Bartola, ali kak sam i ranije navenuo tu u govoru, znači mi smo krenuli malo ranije obzirom da svaku godinu imamo berbe sve ranije i tak smo i osto ovu godinu krenuli malo više oko Svetoga Jakova. Isto tako da se prilagodimo našim vinogradarima, prilagodimo novim sortama koje imamo na tržištu, koje nam relativno rano dolaze, koje čak kroz 2 do 3 tjedna idu u berbu. Sami klopoci, to budete čuli, kroz par tjedana, oni su veseli, oni se čuju ako bude vjetra. Većinom tu zna biti po 10 klopoca minimalno koje se postavljaju. Oni su više tradicija, ajmo to reći, oni su više tradicija. Onaj problem koji nama predstavljaju na te ptice je to. Počeli smo se braniti od toga na neke druge načine, od mreža, od raznih tih zvučnika i ostalo koji proizvode nekakve zvukove koje tjeraju ptice. Tako da su ti klopoci postali više nekako tradicija, a ovu borbu koju mi imamo, to je borba koja je malo drugačija nego su klopoci. Prema riječima domaćina Josipa Viteza, biti domaćinom ovakvog je događaja velika čast kada može pozvati članove svoje obitelji i brojne prijatelje te kroz druženje i pjesmu nastaviti sa čuvanjem vinogradarskih običaja, toliko omiljenih u ovome kraju. Vinograd je hobi, to se treba voljeti i samo voljeti, inače od toga nema koristi. Ili se radi ili ne radi, sredine nema. Rezultati su jako dobri, jako dobri. Ove godine smo na 7 udruga županijskih, za miješano vino imali 83 boda, za naš zeleni silvanac prva berba 80 bodova. Imamo 1100 trsova, mladi je vinograd, staru lozu koju je moj tata pokojni posadil, to smo vadili van, to su bile miješane sorte. Sad idemo na zeleni silvanac, imamo 900 trsova zelenog silvanca, imamo 160 trsova sovinjona i 40 muškata žutog. Ceremoniji postavljanja klopoca prisustvovao je i predsjednik općinskog vijeća Jalžabeta Siniša Srećak, koji je naglasio dobru suradnju sa ovom udrugom. Udruga vinara općine Jalžabet s općinom surađuje odlično. Znači, aktivni su na svim mogućim događanjima u sklopu organizacije općine. Tako da sufinanciramo ih normalno sredstvima prek javnog natječaja za sufinanciranje udruga, znači o radu i općenito o radu udruge i manifestacijama koje udruge održavaju. Evo, svaku godinu dobiju sredstva za koja predaju zahtjev i mislim da tu nema nikakvih problema, nikad nije bilo ništa spornoga, tako da velim, suradnja je odlična. Puno njih, vinogradara naših, ima dobra vina, znači sudjeluju na dekanteru i tako da osvajaju zavidne medalje i to je, mislim, opet jedan, kako bi se reklo, lijepa promocija naše općine van našeg države u svijetu. Srećak je tom prilikom podsjetio kako općina Jalžabet pomaže vinarima i vinogradarima ovoga kraja, s obzirom kako u posljednje vrijeme postižu odlične rezultate na brojnim natjecanjima.
Prošle godine smo krenuli prvi puta s jednim projektom, znači to je sufinanciranje loznih trsova za sve mještane, kao i normalno vinogradare, znači s područja općine i znači koji imaju vinograd na području općine, znači Alžabet. I koji su znači vinogradari s općine Alžbeta, ali imaju na drugom području vinograd, tako da niko nije zakinut kaj se toga tiče. Znači, ove godine smo sufinancirali s 8330 trsova, znači sufinanciranje je bilo s 1 eurom znači po trsu, znači 8330 eura. Evo ga. Tako da mislim da svaki ko se želi baviti novim vinogradom, evo kao što tu vidite isto, kolega Goran je uradio novi vinograd, isto sufinanciranjem tih sredstvima i mislim da to poticaj za mlade da ostanu da se bave vinogradarstvom i proizvodnjom vina. Nakon što je Klopotic podignut, druženje je nastavljeno uz tamburaše, gastronomsku ponudu, pjesmu i veselje. Dva dana dobre zabave, glazbe i dodatnih sadržaja privuklo je više od 10.000 posjetitelja u Brezje na 12. izdanje poznatog festivala elektroničke glazbe Forestland. Najveći festival na sjeveru Hrvatske, Forestland, ni ove godine nije razočarao brojne ljubitelje elektroničke glazbe koji su se okupili na poznatoj lokaciji u Breziju u Međimurju. 12. izdanje festivala u dva dana donijelo je nastupe brojnih DJ-eva i trap izvođača, no svakako najveće iznenađenja bili su nastupi i Paula Barbata prvi dan, te gostovanje poznatog Devita i Shaquille O'Neala drugi dan. Ni povremena kiša nije uspjela pokvariti odličnu atmosferu koja je trajala tijekom dva dana samog festivala, koji je i u ovom izdanju posjetilo više tisuća ljudi iz Hrvatske, ali i iz susjednih država. Organizatori ove poznate priče su imali pravo biti zadovoljni. Unatoč kiši i svim oblacima koji su se kroz dan pojavljivali, vrijeme se smirilo. Forestland je krcat. Ljudi dolaze u velikim masama. Devito samo što nam nije stigao na scenu, a iza njega veliki Šak. Baš smo uzbuđeni i nabrijani, a i atmosfera je, kao što vidite, iza vrhunska. U godišnji festival smo zamislili kombinaciju trepa i EDM-a na kojem smo mi napravili temelje. Znači, Forestland je festival koji je izgrađen na elektronskoj glazbi, ali ubacili smo unutra trap jer je on užasno popularan na Balkanu, tako da smo napravili jedan spoj onoga što ljudi vole, na čemu je nastao Forestland, i baš smo pogodili, napravili smo dobru stvar, što se i vidi upravo na festivalu. Prema riječima Nikole Horvata, jednog od suorganizatora Forestlanda, manifestaciju ove razine treba pomno organizirati, a brojni se izvođači sami javljaju kako bi nastupili na jednoj od najpoznatijih scena elektroničke glazbe u ovom dijelu Europe. Jučer je bilo negdje oko 3,5 do 4 tisuće ljudi čak, a danas očekuju preko 5 tisuća sigurno. Ja sam gotovo siguran da manje više, jedan veliki dio njih očekuju Šaka. Da, sigurno je puno, pogotovo starije publike došlo radi njega ovdje. Pa im neki koji su na samom početku karijere se sami javljaju, a ostalo pratimo trendove što je sada trend među masom koja izlazi van naravno. I biramo neke velike zvijezde koje se tu mogu onda uklopiti između sve to. Kvalitetu Forestlanda svojim dolaskom potvrdio i jedan od najpopularnijih rap trap izvođača regije, David Ljubenović, poznatiji kao Devito. U jednom od svojih rijetkih intervjua pohvalio je samu organizaciju. Organizacija je fenomenalna, mislim da je ovo jedan od najboljih festivala što se tiče tehnike, ozvučenja, organizacije gdje radimo, tako da ja sam baš prezadovoljan, jedva čekam da izađem na binu i da vidim hrvatsku publiku u punom glasu. Što može publika večeras očekivati od vas? Publika od mene može da očekuje 100%, kao i svaki put. Da ne pričam puno, vidjet ćete. Koliko takvih gigova ima kroz godinu? Koliko često vas zovu na ovakve festivale? Do prošle godine smo nastupali jako često, sad radimo samo ekskluzivne festivale, koncerte, nastupe, tako da ne gađamo na količinu, samo na kvalitet, vidjet ćete. Svakako, najveća zvijezda ovog Forestlanda bio je Shaquille O'Neal, koji već neko vrijeme uspješno gradi karijeru pod umjetničkim imenom DJ Diesel. Prema njegovim riječima, Hrvatska mu je jedna od omiljenijih destinacija koje voli posjetiti. Za svoj nastup na Forestlandu, Shaq odjenuo dres na kojem je pisalo O'Nealović.
Svi znaju kako Onilović voli hrvatsku i srpsku publiku, publiku s ovih prostora, i zato sam došao ovdje kako bi mladima dao dobru zabavu. Ovdje sam u sklopu moje europske turneje. Ljudi me na ovim prostorima mogu vidjeti jednom godišnje. Hrvatska je svakako jedna od meni omiljenijih destinacija na koje volim nastupati. O'Neill je potvrdio kako će na Forestland doći iduće godine, kada će zajedno sa ostalim zvijezdama, DJ-evima i izvođačima još jednom dizati na noge tisuće posjetitelja ovog najpoznatijeg festivala u jednoj međimurskoj šumici o kojoj svi govore. Bilo je to sve za danas. Ostanite i dalje uz naš program iz kojeg u 18.40 izdvajamo emisiju Iz drugog kuta. Gost je direktor Varaždinskog Varkoma Bruno Ister. Hvala vam na pozornosti i doviđenja do sutra.